Pa gledajte, ja nastojim ne slušati i ne pratiti sve što on govori, međutim, nažalost, on je ipak izabran na dužnost predsjednika Republike, pa ga mediji prenose. Pa onda, kao što ga vi morate prenositi, zbog toga što nosi taj naslov, da je to rekao neko bez naslova, ne bi ga prenosio. Ali idemo malo rasvijetliti cijeli taj kontekst. Dakle, ja sam čak dobio signal od kolega da je on nas nazvao izdajicama, veleizdajnicima i šta su nam sve ove druge etikete koje obično naziva. Indikativno je da to po njegovim kriterijima govori čovjek koji je išao aktivno u kampanju u Sarajevo agitirati za izbor Željka Komšića protiv interesa HDZ-a Bosne i Hercegovine, protiv svih stranaka okupljenih u okviru Hrvatskog narodnog sabora. Dakle, ni trunke, dakle, niti zanoktice vjerodostojnosti u izjavama onoga ko odlazi u Sarajevo, u crvenom šuškavcu, u kampanju, agitirati za Komšića protiv HDZ-a Bosne i Hercegovine, protiv svih političkih stranaka koji imaju ambiciju da Hrvati predstavničkim tijelima, najvišim tijelima Bosne i Hercegovine budu zastupljeni na legitiman način, to jest da prikupljaju glasove onih koji zaista u Bosni i Hercegovini na teritoriju federacije jesu pripadnici hrvatskog naroda. Dakle, kredibilitet za tako nešto u svojoj supstanci nula. To je vrlo važno da imamo na umu. Drugi element koji je bitan ovdje je da pokušamo rasvijetliti što sa ovakvom inicijativom koja nije plod prethodnog usuglašavanja onih institucija Hrvatske države koje su nadležne za vođenje vanjske politike. Dakle, nije ideja o tome da on, valjda kao, ne znam, izvorni protivnik širenja Sjevernoatlantskog saveza, jer ono o protivljenju širenja Sjevernoatlantskog saveza govori i prije nego što je ovu svoju retoriku ubacio pitanje izbornog zakona i legitimno zastupanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Oni su došli naknadno, gotovo kao izgovor. Dakle, imate izvornu tezu protiv širenja NATO-a. U kojem trenutku se to zbiva? Dakle, ta teza dolazi u trenutku kada je Rusija napravila protivno svim normama međunarodnog prava, protivno svim načelima međunarodnog poretka, brutalnu vojnu agresiju, invaziju, pa i širu okupaciju teritorija Ukrajine kao članice Ujedinjenih naroda i time srušila temelje sigurnosne arhitekture u Europi i u svijetu. I gdje se cijeli zapadni svijet solidarizirao s kim? Sa Ukrajinom. Nije se solidarizirao sa Rusijom. Da li on to radi iz uvjerenja? Da li radi kroz nekakav radni nalog? Ili bi neki analitičari rekli da je samo korisna budala koja ovo radi u interesu Moskve? Meni to do kraja nije poznato. Ali ono što mi je poznato, da je izašao sa tezom o blokadi, dakle želi da Hrvatska kao članica NATO, kao zemlja članica Europske unije u kojoj su, usput budi rečeno, članice i Finska i Švedska, blokira dvije naše partnerice u trenutku kada one nakon desetljeća ustrajavanja u politici neutralnosti donose unutar sebe strateške odluke da procjenjuju da je za njihovu sigurnost, sigurnost njihovih građana, za njihovo gospodarstvo, za njihovu egzistenciju bolje, da budu u sigurnosnom smislu pokriveni kišobranom koji se zove članak 5 Sjevernoatlantskog saveza i temelje kolektivne sigurnosti svih članica NATO.